Умен опыт, ценю служительство. Nadam se da ste saznali što vas je zanimalo u političkoj emisiji Politika u nama. Slijedi sport, to jest izravan prenos utakmice najnovijeg sporta kod nas. Zove se Skini mačku iz drveta. Jeste gotovi? Dobro. Cijenji slušatelji, meni je žalo, ovaj put nisu uspjeli skinuti mačku s drveta. Poželimo našoj reprezentaciji više sreće sljedeći tjedan u Mađarskoj. Sljedeća emisija, odnosno gotovo je s emisijama, sad ćete pogledati jedan ljubavni film.